Dobar dan svima. Dozvolite mi da vam pokušam objasniti kako to izgleda biti žena u Hrvatskoj u 21. stoljeću. Prvo krenimo s poslom. U našoj zemlji je i više nego očit jaz između plaća žena i muškaraca. Žene su češće zaposlene na ugovor na određeno, koji nerijetko istekne ženinom trudnoćom i naravno taj isti ugovor se ne produžuje. Zatim, uredno i bez srama, žene se prilikom intervjua za posao pitaju da li imaju djece, planiraju li imati djece, osim toga naravno puno teže i napreduju. Zatim, stanje s nasiljem. Gotovo da nema mjeseca, a možda čak i tjedna, da nas ne šokira neki stravičan slučaj nasilja nad ženom, koji nerijetko završi i smrću žene. Onda se svi čudimo, svi smo šokirani, revoltirani, ljuti, najavljuju se promjene na bolje, teže kazne i onda sve to utihne do, nažalost, idućeg slučaja. Pa dolazimo i do teme reproduktivnog prava žena. Aktualne teme koja se sporadično javlja tek kad pojedinka ili pojedinac ukažu na sve propuste našeg zdravstvenog sustava, koji bi trebao prvenstveno biti tu za nas pacijente, poštujući zakone. I često je baš u tome problem, u zakonima koji dozvoljavaju različita tumačenja, različita iščitavanja njegovih odredbi, normi. Prijedlog zakona o medicinskom postupku prekida trudnoće je zakon koji dozvoljava ženama da sigurno žive u Hrvatskoj u 21. stoljeću. Klub zastupnika IDS-a podržat će ovaj zakon jer smatramo kako stečena ljudska i građanska prava, a posebice pravo žene na izbor, treba gledati isključivo kao civilizacijski minimum. Nemojmo dozvoliti da se reproduktivno zdravlje žena i autonomno odlučivanje o vlastitom tijelu dovodi u pitanje.